Postoji vrlo specifična vrsta osobe koja se sjeća fizičke težine premotavanja VHS kazete prije nego što je vrati u videoteku. Oni se također sjećaju točno kojeg su tjedna preuzeli svoj prvi MP3. Ti nisi netko tko poznaje samo streaming. Ti nisi netko tko nikada nije dotaknuo kasetu. Ti si osoba koja je proživjela oboje, jedno za drugim. Upravo usred otkrivanja tko si zapravo. Ako si rođen između 1977. i 1985. psiholozi su desetljećima bili nesigurni što učiniti s tobom. Ne uklapaš se baš u cinični kalup generacije X. Sigurno se ne osjećaš kao digitalni domorodac milenijalac. Godine 2014. sociologinja Sarah Stansorb napokon je ovoj skupini dala ime – Xennials. Ti si mikrogeneracija koja sjedi u procjepu. Kreiraš put kroz najradikalniju promjenu u ljudskoj povijesti. I ta zbunjenost se pokaže nevjerojatno otkrivajućom o tome zašto se danas osjećate onako kako se osjećate. Vi ste generacija Oregon Trail. Poput stare računalne igre koju su mnogi od vas igrali u školi, cijeli ste svoj odrasli život proveli snalazeći se u neizvjesnom terenu. Imate ograničene zalihe. Usput smišljaš sljedeći potez. Većina generacijskih istraživanja radi u širokim okvirima. Baby boomeri, generacija X, generacija Z. Ali ksenijalne biljke su široke samo oko 8 ili 9 godina. To nije samo demografska kategorija. To je vrlo specifičan trenutak u vremenu. Ono što se dogodilo unutar tog razdoblja ostavilo je trag koji šire kategorije jednostavno ne mogu objasniti. Nije riječ o tome da je ova skupina superiorna. Radi se o tome kada je tvoj mozak bio otvoren prema svijetu. Radi se o tome da si bio točno na raskrižju dviju različitih stvarnosti. Prisjeti se kako je život zapravo izgledao prije nego što je internet postojao. U razredu ste razmjenjivali poruke na presavijenim papirićima. Mogao bi ih oduzeti učitelj. Dogovorili ste se da se nađete s prijateljem na određenom uglu, u određeno vrijeme. Onda si otišao tamo i čekao. Nije bilo načina da se provjeri kasne li. Ili si se pojavio ili nisi. Ljudi su se sjetili koji si bila. Ako ste propustili TV emisiju, jednostavno je nestala. Morao si zamoliti prijatelja da ti opiše što se dogodilo. Ostatak tjedna si proveo zamišljajući to. Najvažnije je da su vaše greške izblijedjele. Ona neugodna stvar koju si rekla na zabavi, ta neugodna faza u 9. razredu. Rastvorili su se. Nitko ih nije arhivirao. Nitko ih nije snimio ekran. Živjeli su u sjećanjima nekolicine ljudi i polako se pretvarali u nešto mekše. Tako bi sjećanja trebala funkcionirati. Ljudski mozak je zapravo stvoren za taj proces. Osmišljen je tako da se stvari mijenjaju tijekom vremena. Zadržava ono što je važno, oslobađa ono što nije. Odrastanje u svijetu koji je to dopuštao značilo je da tvoje djetinjstvo može postati priča. Nije to bila trajna digitalna datoteka u kojoj moraš zauvijek živjeti. Onda, baš kad si prelazio u kasne tinejdžerske i rane 20. godine, cijeli se svijet promijenio. Nije se to dogodilo polako, dogodilo se praktički preko noći. Pojavio se e-mail, mobiteli su postali standard. Napster, MySpace, Space i širokopojasni internet pojavili su se poput plimnog vala. U samo nekoliko kratkih godina, analogni svijet u kojem si odrastao praktički je prestao postojati. Na njegovom mjestu pojavila se potpuno drugačija digitalna stvarnost. Ovdje počinje tvoja jedinstvena psihologija. Istraživanje u časopisu Nature Neuroscience otkrilo je da se dio mozga odgovoran za učenje novih sustava razvija sve do otprilike 25. godine. To je razdoblje u kojem se tvoj operativni sustav finalizira. Xennialsi su doživjeli cijelu digitalnu revoluciju upravo unutar tog razdoblja. Bio si dovoljno stara da se jasno sjećaš onoga što je bilo prije. Si dovoljno mlad, a da ti je mozak još uvijek bio iskreno otvoren prema onome što ga je zamijenilo. Generacija X morala je učiti internet kao što odrasla osoba uči strani jezik. Bilo je funkcionalno. Ponekad je bilo tečno, ali nikada sasvim bez napora. Mlađi milenijalci i generacija Z odrasli su unutar toga. Za njih internet nije alat, to je voda u kojoj plivaju. Ali ti imaš oboje.
Sjećaš se kakav je bio osjećaj izaći iz kuće i biti zaista nedostupan satima. Ipak, danas se krećeš kroz 17 različitih platformi za dopisivanje bez trunke tjeskobe. Vrata digitalnog svijeta otvorila su se baš u pravom trenutku za tebe. Zatim su se zatvorila. Ti si jedina dvojezična generacija u povijesti. Razumiješ tišinu 80-ih i buku 20-ih godina ovog stoljeća. Ali postoji dio ove priče o kojem gotovo nitko ne govori. Ušao lasi na tržište rada oko dotkom kraha ranih 2000-ih. Tvoji prvi pravi poslovi, tvoji prvi stanovi, tvoj prvi pravi pokušaj izgradnje života. Tlo ti je gotovo odmah izmaknuto pod nogama. Obnavljao, lasi se polako. Radiola si pažljivo. I baš kad si dosezao svoje najstabilnije godine, dogodila se 2008. Ekonomisti to nazivaju efektom ožiljka. Financijska nestabilnost na početku karijere ostavlja trag. Ne nestaje samo zato što se stvari kasnije poprave. To vidiš u svojim malim tihim odlukama danas. To je fond za hitne slučajeve koji nikad ne djeluje dovoljno velik. To je rezervni plan koji gradiš, čak i kad nema očitog razloga da ti treba. To je ona blaga oklijevanja prije nego se obvežeš na nešto trajno, čak i kad sve izgleda u redu. To nije tjeskoba. To je mišićna memorija. Tvoje tijelo pamti kako ti je tepih 2 puta izmaknut pod nogama. Tvoj um je to prerastao, ali tvoj živčani sustav nije. Ako si primijetio taj obrazac kod sebe i nikad nisi znao odakle dolazi, sada znaš. To je cijena toga da budete prvi koji će ući u novo gospodarstvo. Ovaj jedinstveni položaj često vas čini prirodnim prevoditeljem u bilo kojoj prostoriji. Ti si most. Sjediš između starijih kolega koji žele proces i hijerarhiju i mlađih koji žele brzinu i autonomiju. Nalazite se između generacije koja je zabrinuta zbog novog softvera i generacije koja nikada nije upoznala svijet bez njega. Iako ovo izgleda kao ogromna imovina, dolazi s cijenom. Biti osoba koja premošćuje svaki jaz znači stalno upijati trenje. Ti si taj koji izglađuje stvari. Ti prevodiš s jezika boomera na Gen Z, a da te nitko nikada ne pita što te to košta. Psiholozi to nazivaju emocionalnim radom. A ljudi koji to stalno nose sa sobom obično prestanu primjećivati da to rade. Prestaje se osjećati kao napor. Počinje se osjećati kao da stvari jednostavno stoje. Ali ako ste godinama bili pouzdani, onaj koji uspijeva svima ostalima, a ispod toga osjećali duboki umor koji niste mogli točno locirati, to nije osobina ličnosti. To je iscrpljenost bivanja ljudskim mostom. To je cijena držanja 2 različita svijeta zajedno dugo vremena, a da ih se nikada ne slomi. Ti si određena odrasla osoba u sobi, čak i kada to ne želiš biti. Prisjeti se na trenutak te VHS kazete. Osoba koja ju je premotala prije nego što ju je vratila, a zatim nekoliko godina kasnije shvatila kako rade MP3 AIDS, nije to učinila zato što je bila posebno prilagodljiva. Učinila je to jer nije imala drugog izbora. Svijet se promijenio. Ti si se promijenio s njim. Učinio si to bez drame. Učinio si to bez da izgubiš verziju sebe koja je postojala prije. To je tiše nego što zvuči. To je mnogo rjeđe nego što većina ljudi shvaća. Gledao si kraj svijeta. Nije se dogodilo s najavom. Dogodilo se polako, a onda iznenada. A onda si gledao kako počinje još jedan. Bio si dovoljno star da znaš što ostaje iza tebe. Bio si dovoljno mlad da kreneš u ono što slijedi, a da ne zaglaviš na granici. Većina ljudi ima jedan svijet za život. Ili su analogni ili digitalni. Dobio si šav. Ti si točno mjesto gdje je jedna verzija ljudskog života spojena u potpuno drugu. Naučio si da tko si ne mora biti određen svijetom u kojem si započeo. To si naučio kroz život, a ne kroz lekciju. U vremenu kada se tlo stalno pomiče svima, nosiš nešto što se ne može naučiti. Nosiš perspektivu onoga prije i onoga poslije. Ne trebaju ti etikete, ne trebaju ti parade. Samo si tu, radiš svoj posao. Držiš most. Krećeš dalje na sljedeću stvar. Ti si posljednja generacija koja se zaista sjeća što znači biti dosadno. Biti sam sa svojim mislima, bez ekrana.
Riješiti složen problem bez algoritma. Ti si srednje dijete moderne povijesti. A mostovi ne dobivaju priznanje. Oni samo nose teret. I iskreno, to je najzenijalnija stvar od svega. Ako si se prepoznao u ovome, ako si zenijalac i napokon si se osjetio viđenim, pretplati se. Iskreno cijenim što si ovdje.